Nautik radio. Pogled s Huma. Poštovani slušatelji, dobar dan vam još jednom u poslijepodnevnom programu Nautik radija i dobrodošli u Pogled s Huma, prvi u ovom pravom ženskom mjesecu. Prvi puta u 2022. godini sa mnom je danas doduše pri telefonskoj liniji komiška gradonačelnica gospođa Tonka Ivčević. Dobar dan vam želim. Dobar dan i vama i svim slušateljima Nautik radija. I nadam se da su bolji dani pred nama itekako. Gospođo gradonačelnice, kako će nam tema novog komiškog hotela biti glavna i najvjerojatnije oduzeti i najviše vremena u ovoj emisiji? Mi ćemo se prije svega toga osvrnuti na neke druge stvari jer ih treba svakako i napomenuti svake godine, pa tako i ove u siječnju. Jedinice lokalne samouprave kako vi tako i Komiža objavljuju javne pozive za financiranje programa i projekata od interesa za opće dobro, kako iz područja kulture, tako i iz područja sporta. Pa samo jedna mala kratka analiza onoga što je bilo kroz proteklu godinu, kako u financijskom pogledu, tako i u samoj realizaciji onih najavljenih projekata. Evo, što se tiče tog javnog poziva, sve udruge su naravno pozvane da se uključe, oni to i redovito rade. Izvješća njihova su tek pristigla, ona će biti analizirana i sukladno njima, njihovom programu za iduću godinu će biti odobrena sredstva. Ove godine su u proračunu planirana nešto veća sredstva nego protekle godine, evo u nadi da će korona završi, da ćemo tu stranicu okrenuti i da ćemo istinski zajedno sa našim udrugama moći provesti naše planove i programe, odnosno i njihove u kulturi i sportu u narednom periodu. Što se tiče prošle godine, evo, dosta tih manifestacija je izostalo, tako da sve udruge nisu ni povukle svoja sredstva, nego onoliko koliko je to bilo u skladu sa mogućnostima, tako da taj program nije u cijelosti realiziran. Kažem, evo, nadam se da će ove godine biti drugčija situacija i da će se njihove želje i program ispuniti. Samo jedna mala opaska vezano za sve te programe. Protekle srijede u Pogledu s Huma moj gost bio i gospodin Miro Cvitković, predsjednik udruge Palagruža, koji je najavio i ovogodišnju rotu Palagruzonu, a koja bi, kako sada stvari stoje, nadamo se da će tako i ostati, trebala bi se vratiti na onu klasični datum, dakle početkom, odnosno sredinom lipnja, i to u punom programu. Pa samo jedna mala ispravka, krajem lipnja. Krajem lipnja, ok. U drugoj polovici lipnja, da, naravno da planiramo da bude u punom programu. Taj program smo i aplicirali baš u ponedjeljak i mi kao grad prema Ministarstvu kulture. Nadamo se da će imati razumijevanja i da ćemo od njih dobiti nekakva sredstva. I da ćemo je održati. Ono na što sam iznimno ponosna i zahvaljujem se tu i udruzi Palagruža i javnoj ustanovi Arska Leutika da nismo posustali, da smo i ove dvije korona godine organizirali rotu i da tradicija na neki način ipak nije zaustavljena. Evo, to veseli i drago mi što smo je ipak odradili i da je to bilo obilježeno. Da, iako u drugačijem terminu, iako brojčano onako puno skromnija i intimnija ove zadnje 2 godine, ipak se održala i moram i osobno reći da je bilo izuzetno lijepo, doslovce kao i svaki put. Još jedno pitanje, da kako prije naše glavne teme, a to je situacija koronavirusa na otoku, koja nažalost od studenog prošle godine 21. sve smo nekako mislili da će nas zaobići, međutim sve više i više konstantno novo oboljelih na području cijelog otoka, pa smo tako imali srednju školu online, zatvoren dječji vrtić Komiža, puno razreda osnovnih škola i jedne i druge u samoizolaciji. Kakva je sad situacija? Prvo mogu reći da je situacija u padu, znači ovaj trend koji se dogodio u cijeloj Hrvatskoj, nažalost Omikron je puno zarazniji od svih drugih
varijanti, to se očito nije moglo izbjeći, bilo je i vrijeme druženja i Božića i Nove godine i dogodilo se da se taj virus dosta proširio. Kako je buknuo naglo, ja vjerujem da će tako i naglo past. Ono što je dobro, što je jako puno naših stanovnika cijepljeno, među najboljima smo u našoj županiji, tako da nema za sada većih posljedica, a i s obzirom na broj zaraženih mislim da smo došli do jednog vrhunca i da sigurno više ne može biti u ovoliko velikom obimu. To je već vidljivo, kažem, broj je pada, vrtić je otvoren i s obzirom na tete koje su sada oboljele više se ne bi trebao zatvarati iz tog razloga, nama je bio problem osoblja kao što je to bio u srednjoj školi i zato se moralo zapravo zatvoriti i vrtić i srednja škola i preći online. Gospođo Ivčević, zna se desiti na otoku cijelom, što nije neobično, i sasvim je razumljivo da se desi tako te neke teme, a koje onako uzburkaju i javnost i duhove, donose nam, možemo čak reći, svojevrstan nemir, pa vam moram iskreno kazati, ni meni nije sasvim svejedno kako i na koji način pristupiti sad ovoj temi, ovom razgovoru. Imali smo već ovakvih situacija, od sanacije odlagališta Ščeće, pa one ogromne polemike oko Viškog Wellingtona. Bilo je tu i tema možda manje bitnih, usudit ću se kazati, od Borova i Murvi na rivi do koje čega. Sad, u Komiži i ne samo u Komiži, nego i izvan Komiže, uzburkani duhovi po pitanju najave novog hotela, odnosno rušenja starog i izgradnje novog. To je nešto o čemu smo mi u biti već i govorili u našem programu i u emisiji Pogled s Huma. Kako u ove zadnje 2 pandemijske godine nekako dnevni boravak više nisu naše rive, nego društvene mreže. U zadnjim danima velike polemike i čak puno direktnih napada i na vas i na predsjednika Gradskog vijeća grada Komiže, a vezano upravo evo ga za odluku odnosno odluku koja je tek započela, dakle postupak izrade izmjena i dopuna plana, prostornog plana, a kako bi se pristupilo cijeloj ovoj proceduri rušenja i izgradnje novog hotela. Moramo kronološki i moramo objasniti zaista o čemu je riječ. Pa evo, kako ste i rekli, odluka je donesena još 4. studenog, polemika se događa danas, prošle su skoro 3 mjeseca od objave zajedničke odluke, dok se neki ne sjete te teme i ničim izazvani krenu u takvu akciju, odnosno ne ničim izazvani, nego nažalost izazvani svojim privatnim interesom. I onda se to zahukta. Ljudi su prisutni na društvenim mrežama, ne provjeravaju i ne preispituju drugu stranu, nego se jednostavno vode onima što je tamo rečeno. Upravo iz tog razloga sam ja i reagirala putem mojeg bloga, iako ne volim te polemike putem društvenih mreža. Puno mi je draže kada mogu sve to objasniti face to face i uživo, i puno naših Komižana zna jako dobro o čemu je riječ i zato je zapravo i izostala na neki način polemika samih Komižana putem društvenih mreža, jer je njima stanje puno jasnije i puno su bolje upoznati sa cijelom problematikom. Naime, kako sam rekla, mi smo još 4. listopada donijeli tu zajedničku odluku o početku izrade izmjena i dopuna urbanističkog plana, uređenja naselja, onda s tim u vezi izmjena i dopuna prostornog plana koji se odnosi na zonu hotela Biševo, potaknuti investitorom da se zona promijeni iz razloga što je u postojećem prostornom
planu ta zona bila veličine 1 hektar, ona bi se sad povećala na 1,7 hektara koliko je vlasništvo njihovo i s obzirom na povećanje obima je onda u zajedničkoj odluci stavljeno i do maksimalno 700 ležaja. Evo to do maksimalno 700 ležaja je protumačeno ko 700 ležaja i to je zapravo uzburkalo najviše duhove, pogotovo evo izvan Komiže, što ja mogu razumjeti jer se naravno boje izgleda budućeg hotela, da će to narušiti vizure našeg grada, a zapravo pušu na hladno jer to još niko ne zna. Znači mi smo tek pristupili izradi, tražili smo mišljenja javnopravnih tijela, njihova mišljenja smo dobili, njihov rok je u roku od 30 dana i po daljnjoj proceduri tek se sada pristupa kad smo dobili mišljenja samoj izradi. Znači praktički još ništa nije napravljeno. Isto tako je sa studijom Trial HD vlasnik potpisao ugovor tek unazad 2 tjedna i studio Trial HD nije započeo još sa nikakvim projektiranjem i nitko još ne zna ni kako će hotel izgledati, ni kojeg će on biti kapaciteta. Odluka je rekla do maksimalno 700 ležaja. To ne znači da će ih toliko biti i da će hotel biti takvih gabarita. Znači to će se tek kroz projektiranje vidjeti naravno sam investitor koliki kapacitet koji je njima ekonomski isplativ, a na nama je da kroz urbanistički plan i njegovu izmjenu definiramo sve smjernice koje će budući hotel imati, kako će izgledati. Naravno da je i meni jako stalo kako će hotel izgledati u konačnici i da mi nije sve jedno, isto kao što nije ni našim stanovnicima i zato ćemo to komunicirati, voditi računa o tome, a i to smo na kraju krajeva i naveli u našoj zajedničkoj odluci koju je izglasalo gradsko vijeće. Tu su jasno naznačeni ciljevi izrade ovih izmjena. Evo ja ću ih i pročitati da ne bi bilo krivih tumačenja. Znači prvi cilj je povećanje kvalitete ugostiteljsko-turističke ponude, podizanje postojećih kapaciteta na viši standard, usklađenje sa važećim propisima vezano za kategorizaciju i standarde ugostiteljskih objekata i skupine hoteli, praćenje razvoja turističke djelatnosti i trendova, te očuvanje lokalnih vrijednosti, kulturnog nasljeđa, autohtonog urbanog okvira i prirodnog ambijenta. Mislim da su ovi ciljevi jasni, mi smo njih na takav način i izglasali i svi idemo u istom smjeru. Nikome nije cilj da se naruši vizura Komiže, već da se dobije jedan novi gradski hotel koji će imati veću kvalitetu nego što je sadašnji, koji ima samo 2 zvjezdice i koji će na takav način podići kvalitetu cijele destinacije i grada Komiže. Cijela ova situacija je u biti od interesa ne samo za Komižu nego i za cijeli otok. Jer o ovome smo govorili, ako se naši slušatelji mogu prisjetiti toga, evo ga upravo kao što ste i sama napomenula još u studenom pa potom i u prosincu. Dakle, kronologija je jasna. Onog trenutka kada se pristupi rušenju pa potom izgradnji novog hotela u Komiži, kada on bude završen, ista, ajmo tako reći, pod znacima navoda, sudbina čeka i Viške hotele, odnosno Viški hotel. Tako je, znači sam vlasnik je bio prvotno odlučio da se ide sa Viškim hotelom pa sa Komiškim, međutim kako i tamo ide širenje kapaciteta i hotel će biti u većim gabaritima, pristupilo se detaljnom arheološko-konzervatorskom istraživanju. Znamo svi da se Viški hotel nalazi u zoni ISE i to je evo jedna procedura i to istraživanje će trajati sigurno minimalno godinu dana i onda je odlučeno da se ipak krene najprije sa Komiškim pa onda sa Viškim hotelom. Evo kao kuriozitet ću reći da me nazvao viški gradonačelnik, pitao me kako se nosim sa cijelom ovom situacijom, rekao mi pa ne sekiraj se, mislim šta se brineš, reci
reci ti njima neka oni najprije ipak naprave viški, pa onda krenu komiške, a neka komižani čekaju i vide kako će se razvija situacija u Visu. Dobro, sad ćemo ići na jedan drugi otok i na jednu drugu situaciju. Moramo se malo, evo ga, i našaliti kako komentirati insinuacije da će Komiža izgledati kao Postira sa ovim novim, nažalost, zaista moramo reći da ovaj novi postirski hotel izgleda poprilično nakaradno, blago rečeno, eto. Pa zato ja i razumijem ovakve reakcije. I ljudi koji se javljaju na društvenim mrežama, ali ne znam iz čega su oni iščitali da će hotel tako izgledati. Nije mi jasno iz čega su iščitali da će to biti on inkluziv kapacitet, nekakav izdvojeni rezort. Mislim, to nigdje ne piše, to nikad nitko nije rekao. Da će tamo biti takva park. Mislim, o tome nema nikakvog govora. Da će biti zatvorena plaža. U zajedničkoj odluci lijepo piše, jasno i glasno, da predmet izrade izmjena prostornog plana nije plaža Gusarica, nije park poviše crkve Gospe Gusarice. Znači sve je to nešto što je izuzeto iz ovoga i što uopće nije predmet ovoga plana. Znači jako puno se izvrće stvari. Zajednička odluka je javno objavljena, ona je na našim službenim stranicama i svaki je može pročitati ko je dobronamjeran i shodno tome tumačiti. I ja se nadam, poznavajući i kontaktirajući cijelo vrijeme i sa vlasnicima hotela, a i sa studijom 3LHD koji je posjetio Komižu, koji sam osobno provela po Komiži i upoznala i sa svim gradskim znamenitostima, kojima sam osobno prezentirala sve razvojne projekte grada i u kojem smjeru ovaj grad želi ići, na koji se način želi razvijati. I jasno im rekla u kojem smjeru mislim da treba ići i hotel u Komiži, da to mora biti jedna interakcija i cijelo vrijeme suradnja sa lokalnom zajednicom, ne smije to biti nešto što je isključeno. Mislim da ne možemo dobiti takav hotel, već da oni su jako dobro razumjeli šta je Komiža, koje je naše kulturno nasljeđe i da će svi ići u tom smjeru. Mislim da je ovo naša idealna i povijesna prilika da zaista to iskoristimo, da smo dobili najbolju firmu u Hrvatskoj koja može izraditi, ja imam povjerenja u 3LHD, nadam se da će tako biti, ali sigurno, vjerujte mi, nećemo na prvu prihvatiti ništa što mislimo da nije u redu za razvoj grada Komiže. Vezano, gospođo gradonačelnice, za cijelu ovu situaciju još samo jedan kratki komentar. Naravno, moje pitanje, izvorište mojeg pitanja jesu, moram priznati, društvene mreže, a gdje se spominju još dvije naizgled jako bitne stvari vezano naravno za cijeli projekt hotela. Spominje se stara ambulanta komiška i ima izuzetno puno onih koji prozivaju upravo predsjednika gradskog vijeća za sukob interesa. Vaš komentar na to? Ovako, vezano za ambulantu u Komiži, tu su isto krive informacije. Stalno se govori da je grad prodao hotelu ambulantu, međutim to nije točno. To je bilo predmet sudskog spora i hotel je u sudskom sporu dobio ambulantu. To je prava istina, taj spor datira još iz 90. godina, rekla bih, prošlog stoljeća. Što se tiče sukoba interesa, mislim da se tu predsjednik gradskog vijeća jasno izuzeo iz glasovanja, iz sudjelovanja u donošenju odluka i u slučaju sudske nagodbe po pitanju zemljišta i sada u donošenju zajedničke odluke. Prema tome sve je potpuno jasno. Eto, mislim da ste i vi poprilično jasno objasnili Komižanima koji nas slušaju ovu situaciju. Nadamo se da će se uznemireni duhovi malo i smiriti, a ja vam se, gospođo gradonačelnice, za danas najljepše zahvaljujem u vašem gostovanju u Pogledu s Hume. Evo, ja se isto nadam da će se smiriti, da su slušali ovaj naš razgovor. Meni je itekako stalo kako će Komiža izgledati i nikada zaista neću dozvoliti da se ona nagrdi, neću dozvoliti
da nitko na nijedan način onemogući razvoj Komiže i uvijek ću zastupati interese Komižana koji su me izabrali za svog gradonačelnicu. I iz naše lipe, droge i šesne Komiže, sa željom da takva i ostane, vama, gospođo gradonačelnice, još jednom hvala, svim našim slušateljima pozdrav i svakako ostanite s nama uz more dobre glazbe. Do slušanja. Emisiju uredila i vodila Sanja Sviličić, tonska realizacija Nikica Kučić. Emisija je sufinancirana iz Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Pogled s Huma. Nautik radio.